možda neće biti ova priredba i svečanost na tom nivou kojem bi trebali napraviti, a to je zbog toga jer stvarno smo u velikim radovima. Ja ću imati izlaganje jedno kratko gdje ću se proći kroz povijest škole. Što je najbitnije između svega toga skupa je da su ti radovi dokaz da ova naša zajednica od grada koji nema obaveze zakonske prema školi, naravno do županije koja ima zakonske obaveze, brinu o školama i opremaju škole i pomažu škole, što je evidentno jedini način razvoja da se djeca kvalitetno školuju, ulaganje u našu budućnost. Tako da su ponosni i radosni da se to sve događa. Kaj se može reći za bilo koju osnovnu školu, naročito ovakve velike osnovne škole, u mjestu, odnosno u gradu kakav je Zabok, i povijesno gledajući u ovih stotinjak godina svoje egzistencije, odškolovali su generacije Zabočana i Zabočanki, ali još važnije i odgojili vrhunske i uspješne ljude u djelatnostima kojima su nastavili školu ili su nastavili raditi. Moramo biti zahvalni prethodnim generacijama da su stvorili čvrsti temelj i u kadrovskom smislu, ali i u materijalnom smislu da škola nudi danas mogućnosti školovanja ne samo u osnovnom obrazovanju, nego i u muzičkom osnovnom obrazovanju, a kao i svaka škola svojim utjecajem bitno doprinosi životu i radu grada. Naša najveća osnovna škola broji nešto preko 700 učenika i obzirom da je to naša najveća osnovna škola, red je da za ovako veliku obljetnicu i na velikoj obilježimo taj rođendan, znači 180 godina osnovne škole ovdje u Zaboku, u godini slavlja. Evo, mi smo napravili i otvorili područnu školu Martinikće, energetski obnavljamo ovu osnovnu školu i zapravo mogu reći da smo u osnovnu školu Zabok uložili u proteklih nekoliko godina preko 16,5 milijuna kuna. Naravno, to su sve uložena sredstva koja se ulažu prvenstveno u materijalne uvjete rada, ali moramo ipak reći da su ključ kvalitetnog odgoja i obrazovanja učiteljice i učitelji, obzirom na dugu tradiciju školstva ovdje u Zaboku, na ovu obljetnicu. Znamo i uvjereni smo da su kroz protekle godine prošli mnogi učitelji i učiteljice kroz ovu školsku ustanovu koji su kvalitetno radili svoj posao.